Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan dnevni divan i danas vam donosimo mnoštvo tema i zanimljive goste. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam pripremili za danas. Poljoprivredno-šumarska škola Vinkovci, srednja strukovna škola koja obrazuje učenike za potrebe Vukovarsko-srijemske županije i šire u području poljoprivrede, šumarstva, prehrane i poljoprivredne mehanizacije, 30. listopada je proslavila svoj 74. rođendan. Škola, pored pružanja znanja i vještina, naglasak stavlja na kompetencije učenika, kako socijalne, tako i osobne. U proteklih 10 godina, sudjelujući u nizu projekata, stvorila je respektabilne uvjete rada i školovanja učenika i ima jasnu viziju budućnosti. O njenom dugogodišnjem uspješnom djelovanju razgovaramo s ravnateljicom Ružicom Zucić. Tamburaški sastav Dike iz Vinkovaca svojim prepoznatljivim glazbenim šarmom već dugi niz godina oduševljava hrvatsku tamburašku i glazbenu publiku. Da su posebni i jedinstveni prepoznala i struka, što je rezultiralo i ovogodišnjom nominacijom za najprestižniju hrvatsku glazbenu nagradu Porin, njihovog jubilarnog 10. albuma Romanse. U dnevnom divanu gost nam je Marinko Blažinkov, duša benda koji preko 3 desetljeća kotira u vrhu hrvatske tambure. Poštovani gledatelji, mogli ste primijetiti, danas razgovaramo o poljoprivredno-šumarskoj školi u Vinkovcima, a sa mnom u studiju je gospođa Ružica Zucić, ona je ravnateljica ove ustanove. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Evo, imamo veliki povod, dan ustanove poljoprivredno-šumarske škole Vinkovci. Obilježili ste ga, iako ovakva situacija, evo, mogli smo vidjeti lijepi video. Da, upravo tako. Poljoprivredno-šumarska škola je jučer obilježila dan ustanove 30. studenog, dan osnutka davne 1946. godine odlukom Ministarstva poljoprivrede i šumarstva Federativne narodne republike Jugoslavije. Škola je imenovana Centrom za srednja stručna škola za obrazovanje učenika u poljoprivrednom strojarstvu. Nakon toga, škola je imenovana u Saveznu srednju poljoprivredno-strojarsku školu, a potom u poljoprivredno-mašinski tehnikum. To je bilo davne 1946. godine, kada je interes za strukovno obrazovanje bio jako mali, a školstvo se počelo naglo razvijati, tako da su na području Vinkovaca postojala samo gimnazija i razvojem poljoprivrede i razvojem gospodarstva, poljoprivredne proizvodnje, došlo se do toga da je potrebno nešto tako u Vinkovcima, u srcu Slavonije, i tako je osnovana škola, tehnikum, koji je u to vrijeme imao 2 razredna odjela i ukupno 54 učenika. Znači, u 2 razredna odjela 54 učenika, to bi sada negdje bilo po 27 učenika u razrednom odjelu, što premašuje pedagoški standard. Pedagoški standard je do 22 do 24 učenika, ali uglavnom, i što je jako zanimljivo,
U školi su radila 4 nastavnika, znači iz struke, i svi ostali iz opće obrazovnih predmeta su bili honorarno dolazili iz drugih škola i drugih krajeva. Ovdje bi jako važno bilo napomenuti da u tu školu nisu samo dolazili Vinkovčani, nisu dolazili samo iz Hrvatske, nego iz najudaljenijih krajeva. Tako u našoj spomenici se navodi da je bilo učenika tadašnjih iz raznih dijelova bivše države. I na taj način su stjecali znanja najviše iz poljoprivredne praktičnog dijela, znači koje su prenosili u svoje krajeve, a neki su i ostali nakon školovanja u Slavoniji. Ona nova era škole, upravo nova povijest se počela pisati prije 10 godina. Najvažniji događaj, regionalni centar kompetentnosti. Da, upravo tako. Od samog početka, kada se sve to zamislilo da to bude jedan centar gdje bi dolazili drugi učenici da bi stjecali nova znanja, nove kompetencije, vještine, znači iz poljoprivrede, i savladavali nove tehnologije i upoznavali nešto novo, to je bilo davni tip, prije 74 godine. Nekako se ponovo vraćamo ne u prošlost, nego u povijesni dio, gdje opisujemo da smo 2018. godine imenovani Regionalnim centrom kompetentnosti za poljoprivredu. Opet, znači, Vinkovci centar od 25 centara u Republici Hrvatskoj koji su imenovani, 3 iz područja poljoprivrede. Mi smo jedan gdje nam je Županija Vukovarsko-srijemska prijavitelj, mi smo nositelji, a škola partner nam je Srednja škola Ilok i škola u Županji industrijsko-obrtnička škola, koja ima isto poljoprivredna zanimanja iz fitofarmaceute, znači poljoprivredne tehničare fitofarmaceute. Tako da smo objedinili. Objedinili ste te vaše. Sve to, dakle, i ta duga povijest i sve ono što danas radite upravo je obilježeno i u ovom videu koji su naši gledatelji imali prilike pogledati prije našeg razgovora, no uskoro će i kolega iz režije pustiti nama fotografije kako je to izgledalo, kako ste vi obilježili svoj dan. Evo, možemo vidjeti, dakle, škola izgleda prekrasno uređeno, zaista ste se potrudili. Pa evo, ja sam kao nova ravnateljica, znači nemam dugi staž kao ravnateljica, 3 mjeseca, ali imam dugi staž u poljoprivrednoj školi, i kada sam počela raditi, kad bi me netko pitao što bi radila danas, ja nikada ne bi poželila otići iz škole, i pogotovo iz škole koju volim i koju zaista, ovdje možemo vidjeti jedan upis iz 50-ih godina. Znači, to o čemu smo razgovarali. Da, o čemu smo razgovarali. Tako da sam posebno ponosna i na djelatnike škole koji su izuzetno dali veliki trud, a pogotovo na prvom mjestu na učenike naše škole koji zaista pokazuju dobru volju za rad, interes, jer došlo je vrijeme da poljoprivreda je zanimanje koje treba izučiti, znači poljoprivreda, šumarstvo, to nisu zanimanja za neambiciozne, to su zanimanja za one koji vole i koji žele ostati ovdje, koji žele ostati na selu, na razvoju poljoprivrede, a što je najvažnije, ostati i poboljšati našu demografsku sliku u Slavoniji. I izvrsno, možete li nam malo reći o današnjem ustroju škole, kako to danas funkcionira? Čuli smo kako je to nekada izgledalo, danas je to mnogo drugačije. Evo jedna usporedba iz samih početaka, kada sam rekla da su bila 2 razredna odjela. Danas u školi imamo 28 razrednih odjela, naravno sa manjim brojem učenika, jer i općenito broj učenika se smanjio zadnjih godina, a nekada smo imali do 750 učenika, a prije rata, kada ja nisam radila, bilo je preko 1000 učenika. Danas imamo 340 učenika u 28 razrednih odjela, rekla sam, i 75 uposlenih djelatnika. Od toga je 63 nastavnika, za ona što su bila 4, sada imamo 63, ali i imamo više programa obrazovanja. Naime, u samim početcima to su bila obrazovanja koja su se više temeljila na praktičnoj nastavi, zatim se uvodili novi programi od samih uvođenja ratara, pa zatim prerade, pa prehrane, pa do 90. godina kada je uveden i smjer šumarski smjer, znači
i time dobivamo naziv Poljoprivredno-šumarska škola i na tom dijelu razvoja, znači i stvaranja novih programa, mi smo imali namjeru i kroz RCK stvoriti još novih programa, takozvani sada standarda zanimanja koji će voditi ka kurikuluma za određena zanimanja koja čak do sada nismo imali uopće na popisu zanimanja u poljoprivrednim školama. Kao jedan od njih je agrotehničar, to je zanimanje koje se eksperimentalno provodilo kod nas u školi i upisan je u registar HKO, Hrvatskog kvalifikacijskog okvira, koji je danas u cijeloj Republici Hrvatskoj se primjenjuje. To je program koji je usklađen sa evropskim standardom i znači naši učenici imaju evropsku putovnicu nakon završetka, što ne kažem da je to da odu van, nego samo da im je jedan plus da ostanu ovdje. Ja. Nudite vrhunsko obrazovanje učenicima koji su, kako ste i sami rekli, poželjeli ostati ovdje na svojoj rodnoj grudi i upravo se baviti onim zanimanjima koja gravitiraju, koja su na ovom području nešto zaista potrebno i nešto u čemu je budućnost, no imate i jednu posebnu titulu, titulu ekoškole. Da. Tijekom svoga rada zadnjih 10 godina sudjelovali smo u raznim projektima i jedan od projekata je bio i implementacija novih kurikuluma. Zapravo tu smo osnovali i učeničku zadrugu Agro, ali neposredno prije toga smo osnovali i ekoškolu i stekli smo status 7. generacije da bi danas imali dijamantni i zlatni certifikat, znači ekoškola sa posebnim priznanjem, znači sve odrađujemo u cilju očuvanja okoliša, u cilju očuvanja prirode i tako isto i djecu i učenike naše, znači usmjeravamo ka tome da bi svaka, postoji u ekoškoli ekopatrola koja redovito prati svakog razreda po dva učenika koji se jave dobrovoljno i oni prate situaciju oko škole, oko Bosuta u našem gradu i tako redovito sudjelujemo u nekim akcijama vezani za ekoaktivnosti. Dakle, ekoškola, agrozadruga, naravno mnogo je projekata, također i onih evropskih projekata. Provodi se Erasmus program, možete li nešto nam malo reći o tome, zaista zanimljiva tema? Da, kao što smo i vidjeli u ovoj jednoj maloj našoj virtualnoj šetnji, žao mi je što nismo mogli to proslaviti uživo jer smo se zaista bili pripremili i djelatnici i učenici koji su zaista dali truda da što bolje pokažu ono što smo radili vremenom. Tako, Erasmus projekte smo se uključili u zadnjih 5 godina gdje smo počeli s aktivnostima i tako da bi prije 2 godine grupa od 27 učenika ostvarila mobilnost u Bugarskoj gdje su imali praktičnu nastavu, stručnu praksu zapravo, 3 tjedna i gdje su u pratnji svojih nastavnika zaista su bili oduševljeni s nekim promjenama. Ta mobilnost im je omogućila da vide kako to netko drugi radi i da vide primjere dobre prakse da bi mogli to prenijeti ovdje. A tu suradnju smo ostvarili sa jednom školom inovativnom u General Toševu u Bugarskoj kojoj učenici ne samo da su upoznali tu tehnologiju i te primjere dobre prakse, nego su poznali se i kulturološki, znači s jednom drugim načinom življenja i svega ostalog. I učenici su bili izuzetno zadovoljni, ali to nije sve što bi rekli. Nastavili smo i dalje s aktivnostima, tako da smo ostvarili projekt Stepenica, gdje smo 7 nastavnika, znači su imali mogućnost otputovati u Belgiju, zatim Grčku i Češku, mislim da se to da nekog ne izostavlja, gdje su donijeli određena iskustva, određene alate kojima mi danas uspješno savladavamo ovu situaciju u kojoj smo se našli, jer mi priznali ili ne, nije lako se bilo u 3 dana obrazovati, da kažem, i prebaciti na druge vidove nastave koristeći sve digitalne alate, tako da i te kolege koji su već bili i koji su obavljali jedan dio edukacije mogli su educirati ostale kolege i pripomoći i u
uveliko nam je to od koristi. Ali i to nije sve. Imamo, žao nam je što nas je ova situacija zadesila sve nas, tako da su mobilnosti dijelom zaustavljene, a mi smo u projektu s Maltom, zemljom Maltom, kojim imamo projekt pismenosti, zatim imamo zaustavljeni projekt na Cipru i učenici šumarskog i usmjerenja i zanimanja poljoprivrednih gospodarstvenik imaju u planu u trećem mjesecu otputovati na razmjenu, znači imaju mobilnost u Španjolsku i Francusku. Nadamo se da će to biti, a i oni čekaju. I oni čekaju, dakle, široko znanje im pružate i ono teorijsko, dakle, iskustveno putovanje u druge zemlje, učenje o novim kulturama, no naravno tu je i spomenuli ste i digitalne tehnologije. Neki veliki projekti su, možemo tako reći, već pokrenuti. Po tom pitanju, dakle, idete u tom smjeru. Da, mi smo u suradnji sa opet našim osnivačem Vukovarsko-srijemskom županijom, zatim Razvojnom agencijom Vukovarsko-srijemske županije, koja nam je uveliko od koristi, ne od koristi, nego od pomoći za izradu ovih projekata samog RCK, kojeg smo nazvali Centar za suvremene tehnologije u i obrazovanje u poljoprivredi. Mi smo postali partner Panonskom centru za primjenu digitalnih tehnologija, koji upravo ovih prije par mjeseci je pokrenut projekte za ishođenje projektne dokumentacije i opet u suradnji sa županijom kao osnivačom i razvojnom agencijom i imamo plan da budemo jedni pored drugih, jer jedni bez drugih nećemo moći, a mislim da će to dodatno poboljšati i rad centra, znači na istim površinama kao kod Južne obilaznice na našim poljoprivrednim površinama. Planuje gradnja centra koji je upravo nabava i sva dokumentacija koja je prikupljena i ići će u nabavu za izgradnju i adaptaciju u srednjoj školi u Ilok, znači gdje će biti utrošeno negdje oko 29 miliona. To je projekt koji je potpisan s Ministarstvom regionalnog razvoja. I drugi projekt, faza 2, ovo bi bila faza 1, gdje bi osuvremenili novim programima, novim standardima zanimanja, znači novim aktivnostima vezanim za obrazovanje polaznika odrasli, za obrazovanje, dodatno obrazovanje poljoprivrednih proizvođača, informiranje i na taj način kroz fazu 2 ostvarili bi znači taj dio u financijskoj vrijednosti negdje oko 35 miliona kuna. I kroz sve aktivnosti, znači edukacija, nastavnik i polaznika, mislimo da ćemo uspjeti opremiti se moderno, taj izgrađeni centar da ćemo ga opremiti moderno, a Panonski centar bi se gradio pored nas, isto tako na našim površinama, koji bi nam bio dodatni vjetar u leđa, gdje bi zaista mogli kao centar pokazati nešto što se tako isto prije 74 godine netko došao u Vinkovce da nauči nešto novo. Nadamo se da će to i sada tako biti. Evo, ovo sve o čemu danas razgovaramo govori da imate viziju škole. Znate točno ono kako bi škola trebala u budućnosti i već sada smo u budućnosti izgledati. Da, sve ovo bi bilo teško i izvedivo i zamislivo da nemamo određenu viziju i određenu misiju. Naša vizija kako djelatnika, tako onih koji razmišljaju u tom dijelu da zaista poljoprivreda treba određene inovacije i određenu inovativnost koja bi je digla na jedan viši nivo, opet što uvijek napominjem, poljoprivredu treba voljeti, poljoprivredu treba živjeti i uspjeh će sigurno biti. Uspjeh neće izostati sigurno, jer bilo što mi radili, bilo što vozili, bilo se kako oblačili, mislim, pojest moramo i trebamo. Pojesti moramo i to će uvijek, zanimanje koje će uvijek biti potrebno. Jest. I koje je definitivno zanimanje budućnosti na ovim našim prostorima Vukovarsko-srijemske županije. Možete li
nam reći koliki je onda interes naših učenika koji gravitiraju ka vašoj školi, što je sa upisima, interesiraju li se učenici? Da, što se tiče samog interesa za poljoprivredu, donekle ponekad pomislimo da tu dođu učenici koji zaista, ono kao nekada je to postojalo, idem u poljoprivrednu, ne možem ništa u životu uspjeti, ne idem ovo, ne idem ono, pa idem u poljoprivredu, pa šta bude, nešto ću radi, kopat ću. To poljoprivreda više nije sigurno. Danas je to drugačije. Danas je to sasvim drugačije. Nama dolaze učenici koji su jako obučeni, koji praktično imaju jako puno znanja sa svojih OPG-ova, OPG-ova svojih roditelja, zatim stričeva ili uže rodbine, gdje mogu zaista taj dio znanja prenijeti i drugim učenicima koji su došli kao eto da se oprobaju i s vremenom zavole i oni. Interes kao još uvijek je dobar, znači nismo u nekom drastičnom padu broja učenika. Naravno da bi bilo bolje da ih je više, ali ako učenika nema trenutno, nadamo se da će to biti bolje u budućnosti. I ta naša vizija i ta naša misija vodi ka tome osigurati im dobre uvjete, znači da imaju što bolje uvjete rada, što bolju, da upoznaju što bolje nove tehnologije, da znanstveno budu potkrijepljeni istraživačkim radovima gdje se oni mogu na neki način uklopiti, to mogu dobiti barem dio toga, ali glavna nam je misija ostanak njihov ovdje. Ovdje na ovim prostorima, znači gdje mi u svakom našem promidžbenom dijelu, znači za upise, kada krenu upise, puno učenika ili u osnovnim školima nisu informirani što sve mogu naučiti ovdje, što mogu naučiti u poljoprivrednoj školi. Nije samo motika, nije samo kopanje, ima toga jako puno od raznoraznih smjerova tipa cvjećara gdje mogu pokazati svoju kreativnost, gdje mogu zaista dođu vam učenici koji zaista budu jako, jako kreativni, a možda njihova ta kreativnost nije nigdje došla do sada do izražaja. I ovdje se pronađu i tako izradom i ovih božićnih adventskih vjenčića, pa za razne prigode uljepšavaju. Mi sa lokalnom zajednicom surađujemo s gradom, tako da uređujemo i grad za različite prigode, pa tako smo za Vinkovačku imali našu jesenku koju su se mnogi slikali. Imali smo i prilike vidjeti na fotografijama. Dakle, to je onaj kip sa lišćem, sa cvijećem, dakle nešto zaista prekrasno. Zatim za prigodne blagdane, evo i sada bi se uključili i na jedan način, ne zbog toga što bi mi kao škola htjeli se prepoznati, nego da ti učenici, da oni pokažu svoju kreativnost i da im omogućimo da što bolje zavole taj svoj posao. A takva situacija kakva je, ne možemo mi njima obećati, sad kad vi završite, vi ćete svi neki završe negdje, rade ili neke druge poslove, ali većina njih uspiju u životu ili vrate se na svoje OPG-ove imanja. Neki otvaraju svoja vlastita, a neki idu pored te horizontalne prohodnosti. Škola omogućuje i vertikalnu prohodnost. Znači, dio njih odlazi na fakultete, upisuje se na studije takvog šumarstva, najčešće poljoprivrede u Osijeku i u Zagrebu, ili Brodu, Požegi, znači ili veleučilišta. Ali uglavnom uspiju, evo i neki od njih su naše kolege danas. S ponosom mogu reći da u zadnjih, otkada, evo 25 godina otkada ja radim, u kolege koje sa mnom rade, tu je 4-5 njih koji su završili i sada smo kolege i na istom nivou. Evo ja se nadam da ćete imati, odnosno sigurna sam da ćete imati puno u budućnosti novih učenika i da će naši gledatelji i možda oni koji se planiraju uskoro upisivati u srednju školu, odlučiti se upravo za vašu školu jer im uistinu nudite široku paletu obrazovanja. Hvala vam lijepa što ste bili moja današnja gošća u Dnevniku. Hvala i vama što ste prepoznali da ipak opet naglašavam da poljoprivreda nije zanimanje za neambiciozne, nego oni koji to vole i koji to žele i mogu slobodno doći. I hvala i vama što ste nas pozvali da se predstavimo.
Hvala još jednom. Poštovani gledatelji, evo čuli ste, vjerujem da ste i vi takvog mišljenja o budućnosti u poljoprivredi na ovim našim prostorima, a mi nastavljamo dalje sa dnevnim divanom. Pogledajte kako je izgledalo paljenje prve adventske svijeće u Vinkovcima. U godini koja je mnogima poljuljala osjećaj sigurnosti i koja je promijenila način na koji gledamo svijet, pozitivne emocije i osjećaj zajedništva osjećaju se na trgovima diljem Hrvatske. Vinkovački advent ove godine neće imati očekivano blagdansko ruho kao proteklih godina, ali će zasigurno zadržati duh Božića i dovesti dašak blagdanskog ozračja u vaše domove. Tome će pridonijeti i tradicionalni ugođaj okićenog korza i paljenje adventskih svijeća u samom srcu grada. A zašto si ti baš izabrala da pališ svijeću? Pa zato što sam ja ministrant i malo sam skoro najmlađi. A ti, Filipe? Ne znam. Pa sigurno si dobar jako. Da. Kako bi se nastavila tradicija, a sve u skladu s propisanim epidemiološkim mjerama, na prvu nedjelju Došašća kratku molitvu održao je velečasni Luka Ivković, župni vikar u župama svetih Čirala i Metoda i blaženog Alojzija Stepinca, s porukom vjernicima da uistinu ne gube nadu ovim vremenima. I upravo svijeću koju ćemo paliti je svijeća, simbolički svijeća nade, jer počinjemo jedno razdoblje adventa priprave za najradosniji kršćanski blagdan Božića. I onda ono prvo što moramo paliti jest nada. Kad je nada upaljena, a svi znamo da nada umire posljednja, onda se sve ostvaruje. Paljenjem prve svijeće nade iščekivanja i službeno smo ušli u, kako ga mnogi vole nazivati, najljepše doba godine, koji će po mnogo čemu ostati zapamćeno kao drugačije. No, neke stvari pak ostati će nepromijenjene, na radost svih građana. U gradskoj upravi smo se odlučili da uredimo barem ovaj dio koji možemo dati ljudima da u toku šetnje, u toku rekreacije, ajmo reći takve, jedne izlasku sa obitelji koje, ajmo reći u ovim prilikama, i poželjna i dobrodošla, da se malo i prošetaju i malo da tog ugođaja ponesu kući i samim time da ponesu taj duh zajedništva i odavdje i dobre poruke i pozitivne atmosfere. Iako na Vinkovačkom korzu ove godine neće biti klizališta, koncerata, adventskih ugostiteljskih kućica i ostalih sadržaja, prostor je naravno okićen i spreman za još jedan Božić, koji će, sudeći po izazovima i okolnostima s kojima se susreće cijela Hrvatska, ali i svijet, ostati po mnogo čemu drugačiji od prethodnih godina. Poštovani gledatelji, nastavljamo s dnevnim divanom. Imamo još jednog zanimljivog gosta, to je Marinko Blažinkov. On je, kao što smo najavili, duša tamburaškog sastava Dike, koja djeluje već 30 godina, 30 ljeće. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, evo pozdrav lijepi vama gledateljima Plave Vinkovačke. 30 i nešto godina, možda više nego što vi imate godina. 86. su osnovane Dike. Zaista duga karijera iza vas. Zanimljivo je da ste svoj prvi spot, niste ga odmah snimili. Nedavno je u biti, možemo reći relativno nedavno, obzirom na godine koliko svirate, relativno nedavno ste snimili prvi spot. Da, neki pravi, da kažemo, profesionalni spot. U biti sjećam se dok je ovdje dolje u termama, kad su one iskopine bile, pa su to bili, nazovimo, uvjetno rečeno, spotovi sa onim ciglama što su Rimljani još zidali, vjerojatno, jel? Pa to možda ima i veću vrijednost. Negdje tamo još pred rat. A ovaj pravi spot smo snimili tek nedavno, jer ne znam, neću reći da je to neka inertnost, tromost bila, nego jednostavno pjesme su se pojavljivale tako. Danas su druga vremena da jednostavno bez nekog spota nećete biti zapaženi. A mi biti sviramo ne s namjerom toliko da budemo zapaženi, iako normalno da nam je djelovanje u tom smjeru, nego jednostavno sviramo iz zadovoljstva tih drugi niz godina. I eto, da bi nas još možda neko popratio, drugačije kad malo vidite nego samo kad čujete.
Imate mnogo albuma iza sebe, 10. jubilarni ste snimili i romanse, dakle, mnogo je to iskustvo. Možete li nam malo reći koji su to sve albumi bili, evo da se prisjetimo, ukoliko se vi sve, zaista ih je mnogo, posljednje romanse? Da. U ovih 4 godine, koliko su Dike zajedno, ovo je 10. jubilarni album i vjerujte mu istinu, sad nazive albuma kad bih govorio, naslove ne znam da li bih točno izgovorio. Ovo je posljednji od tih 10, dva su albuma sakralne glazbe, jedan je Božićni, jedan je Marijanskih pjesama. A ovaj zadnji je nastao eto kao plod tog našeg nastojanja da održimo jednu, da kažem, tradiciju nekog spoja tamburaške glazbe cijele ove Panonije. Znači, ne sad samo Slavonije, nego tu i Srijema, i Bačke, i Banata, preko dijela Mađarske, jer sve je to Panonija. Jel? Tako da se na ovom albumu, već smo ga jednom promovirali, nije nam namjera sad ovo doraditi, tu su pjesme koje su nam eto tako prirasle srcu, koje se možda, ne možda, koje većina bendova tamburaških, nažalost, ne svira. Vremena su druga i sve nam je jasno, znači, ali eto, htjeli smo ostaviti neki obol da imamo sa ovih prostora, jer u pravilu odavde, s ovih naših prostora, rijetko su se i snimali takve pjesme. Evo, vi ste donijeli našim gledateljima poklon, dakle, album. Možemo odmah reći broj telefona 492865. Evo, gospodin Blažinko je donio poklon za vas. Naravno, nazovite na broj telefona i album je vaš. Dakle, kad govorimo o glazbi, Dike su poseban bend. Dakle, vi niste slijedili nekakvu, možemo tako reći, mainstream struju. Vi ste imali neku svoju viziju kako bi to trebalo izgledati. Svirali ste prvenstveno za sebe, a onda i za publiku. Da. Prvo da ne bude ono, kaže, čuvaj se danajaca i kada ti darove nosi. Ovo je stvarno namjera da, evo, nekog barem uveselimo, iako su tužne pjesme, da kažem, da nekog možda razveselimo pred Božić i Novu godinu. Uistinu prekrasne. Donio sam 3 CD-a isto, znači, ovaj zadnji CD, pa eto, ko se bude javio, neka dobit će na poklon. Evo, i drago nam je da ih sluša. Ako mu se ne budu dopale, nek da susjedu. Znači, imali smo, neću reći viziju nekog tog, tako smo odgajani kao djeca za, i ne znam, bar većina nas članova dosadašnjih Dika, da smo odrastali uz pjesme normalno ovog našeg kraja i nekako smo uvijek vukli malo više pjesme, ne znam ja, tamo prema Srijemu, prema Bačkoj i ovom dijelu Slavonije. Evo, nedavno nam je otišao, nažalost, i Kićo. Tu su nam bili neki uzori i uz to smo odrastali. Čujte, kad jedan bend, kad se osnuje, znači ide svirat, nije sad samo kao nogometni klub. Ako samo ideš na trening, a nemaš utakmice, onda čemu to onda rekreativo? A bend ako se stvori, znači navježbava neke pjesme, ide s namjerom da se malo prezentira, da nešto i zaradi u krajnjoj liniji. Ali neću reći da niko nije gadljiv na novce. Ali nam nije to nikad bio neki, neki primarni cilj. Ovo je jednostavno da ostavimo nešto iza sebe. I mislim da i jesmo uspjeli. Uvijek ste imali taj nek feedback od publike. Publika vas je uistinu brzo prepoznala i prati vas kroz sve te godine. Prepoznatljiv ste bend. Kad spomenemo tamburaški sastav Dike, uistinu ste prepoznatljivi. Pa dobro, hvala. I to nam je bio cilj. Ne, kao se pamte? Pamte se drugačiji. Dakle, ne pamte se jednaki. Da, to nam je bio cilj i što još reći? Te pjesme koje su nastajale, znači imaju neku, većina tih tekstova naših, ima neki smisao, da kažem, da ne ispadne ono banalno samo, ja ne želim nikog uvrijediti, ali kažem, u današnje vrijeme se pojavljuju tekstovi i često mi šalju ljudi, vjerujte mi, barem jednom tjedno. Imam tekst za vas, to je stvarno, joj, to bi bilo krasno kad bi vi otpjevali. Kad gledam, čujete, vi znate što vama paše, ne znam ja. Kad čitate poeziju, koja vam knjiga paše? Tako i tekst, ne znam ja. Kažem, uz dužno poštovanje, svi kukaju, Slavonija, jadna, ovi otišli, ona me ostavila, ja se napio, pao u kanal. Ne znam, sad teme su, da, malo se karikiram. Ali zašto, ljudi moji, pa nije Slavonija samo samo to. Kako nas i gledaju, samo kroz rakiju, kulen, jel i to, nego je Slavonija. I rekao sam ja i zalazak sunca i svitanje, pa i psovka i molitva i sve ono drugo što je
Svakodnevni život, sve ono što mi uistinu prolazimo. Koliko je trenutno članova benda, šestorica vas je bila, to znam da se to kod vas zna mijenjati, što je normalno u bendu koji je tako dugogodišnji bend. Dobro, rijetki su bendovi koji su, evo moram napomenuti, recimo, ne znam, ja, Slavonski Dukati, gdje su se isto mijenjali, recimo, bivši Zlatni Dukati, Kristali, tako bendovi koji dugi niz, Slavonske Lole koje su dugi niz u istom sastavu. U ovom sastavu sada ostali smo evo Stipo moj Tjurković i ja u zadnjih 5-6 godina. I ne mogu reći da je kroz Dike prošlo sada 15-20 ljudi, nego vrijeme nosi svoje. Neko je završio studij, neko zbog nekih okolnosti, jel to se desi, ali tu su Dike. 30 ljeća, puno je to vremena, puno naravno. Puno je vremena, jel? Tako da no, duh benda je uvijek ostao isti, nekako prepoznatljiv, a prepoznali su to i kolege, imate mnogo suradnji i to zaista uistinu sa vrhunskim glazbenicima. Možemo spomenuti, evo recimo, jedan od njih je i Zvonko Bogdan i sve u tome, smjeru. Da ispadne u svakom slučaju da ćete se pohvaliti s nekim s kim ste imali suradnju, ko nešto, kažem, vrijedimo svi na svoj način. Recimo, primjer podatak da zadnji oficijelni snimak na nekom nosaču zvuka, na tada su ploče još bile gramofonske, recimo, Zvonko Bogdan snimio sa Julijom Bisak iz Novog Sada, isto romanse i tako dalje. Nakon toga, 40 godina Nisak im nije snimio, znači, ništa ono, što kažu sad, što se to radilo u zadnjih godina, ne znam, klape sa tamurašima, ovi s onima, snimio je s nama tri pjesme. I da smo htjeli još... Ono istinu bira, zato sam rekao, to ima svoju neku vrijednost. Lupam malo po mikrofonu. To nam je nama osobno drago. Evo imamo i suradnju sa, recimo, sa Boban Đerdanović, gitarista nekadašnji u Garavonsu, kako iz Novog Sada, koji ima svoju školu. Ovim putem pozdravljam, možda će i vidjeti, čuti, gledat. Školu svoju glazbenu s djecom radi. Kolega iz Zemuna, Vlada Kanić, autor legendarne pjesme Kućera ko Sremu, ne samo te, mnogih drugih pjesama. Evo upravo, jednu smo snimili Bobanovu, zove se, je provukao život kroz konje od Ždrebeta do Čilaša i recimo evo upravo sad, pripremamo pjesmu Vlade Kanića, mogu vam i tekst reći. Dio jedan ide ovako. Slobodno, dapače. Ponekad još, a za ova vremena mi je baš interesantan, ponekad još kad dan mi je loš, u misli mi dođe deda. Pa uzmem njegov šešir sa trema i udahnem miris znanog parfema. Pa stavim šešir na moju glavu jer dede već davno nema. Zatvaram oči, sve će to proći. Tješi me glas i šešira. Za svakom srećom dolazi tuga, za svakom dugom možda i druga. I stradanja mnoga, bit će još toga, jer sve je to od Boga. I onda ide refren. Ej, šta bi dao da me sada vidi deda kako njegov šešir nosim ja, pa da lane ispod brka, sine, jednom svaka muka prođe ko što prođu jadi svi. Ili jadi, ili prođemo mi. Eto, to je jedna gidica. Divno, uistinu predivno i dobar šlagvort za ono o čemu sam htjela također razgovarati s vama, a spomenuli ste i sami ovo trenutna situacija u vezi korone. To me asociralo upravo s toga što ste vi aktivni na društvenim mrežama i može vas publika tamo dakle vidjeti i čuti sve ono što vi radite. Dakle, spojili ste i poeziju i glazbu. Pa, jeste, čujte, mediji i televizija je jak medij. Facebook, ne znam, Twitter to i tako dalje. Sve je to, sve je to sada sve jače i jače. U stvari, svi sve vide, prave se da ne vide. I najveće je što se ono kad vas neko vide, ti stalno na Facebooku. Kako ti znaš ako ti nisi to vidio, jel? Dobro, šale na stranu.
To je mjesto gdje se ljudi upoznaju, gdje se svađaju u krajnjoj liniji, pa neki imaju i oprečna mišljenja. Čak i meni je simpatično kad na neku moju objavu neko, zašto bismo svi jednako razmišljali. Ono je ružno kad joj, mila moja, ne znam ja kad poslu progledam. Sve pohvala. Prijatelj, sve super, draga, pa kako si, ma lijepa moja, jel? Ma ti si još ljepša. Tako. Mislim, to su banalne stvari, ali... Znači, neka bude neka i polemika. Interakcija, polemika, tako je. I ona rađa neke nove rezultate. Zato vas to i pitam, dakle, obzirom na cjelokupnu situaciju, glazbenici su posebno pogođeni ovom situacijom, ne mogu nastupati, pogotovo sad kada su ove mjere, to su neke nove platforme kako bi ostali u kontaktu sa svojom publikom. Da. Interesantno je, sad možda će mi neki zamjeriti što će reći od kolega, prijatelja koji se bave glazbom i tako dalje. Sad gledajte realno, Hrvatska i ovi prostori oko nas, nije to neka veliko, da kažemo, tržište za, pogotovo sada kako su ovi mediji, znači ne prodaju se ploče, CD-i, sve jedno, skinete šta hoćete i u krajnjoj liniji kupite, ono online, šta ja znam. Vremena su taka da, znači, nema nekog tržišta. Nemate kupovnu moć ljudi je drugačije. Vi ne možete sad ni svirati puno, kaže, svirate negdje u restoranu. A čekajte, oprosto kome? Kad restorani nemaju sami, nemaju prometa, pa kako će oni, nemaju prometa da preživljavaju, jel? A kamo da plate glazbu? Imaju svoje mjere. E sad, što sam htio reći vezano za kolege. Uz dužno poštovanje. Znači, malo je onih u Hrvatskoj koji su živjeli samo od glazbe i koji su vrhunski, kažem, uvjetno rečeno vrhunski muzičari. Vrhunski muzičar ili glazbenik se postaje i uz pomoć medija. Recimo, postoje neki, da kažem, nećemo reći ono likovi, jel, nego postoje neke pjevači ili pjevačice koji se meni, recimo, osobno, ali to je stvar ukusa, koji su čak neki vrhunski. Jel. Međutim, na nekim tim našim lokalnim razinama i, ne znam, može biti iz, ne znam ja, Dukati su iz Štitara uglavnom, i napravili su veliku karijeru, ali ljudi moraju razmišljati malo unaprijed, vidite. Mi u Dikama smo uvijek radili i uz taj rad smo pokušavali biti profesionalci, ali ne u onom smislu da kažem, ja sam profesionalac, što to znači? Ja sam nigdje ne radim, ja samo sviram, znaš, ono dođem, odsviram subotnom nedjeljom, pa sam od ponedjeljka do petka sam ja malo po kafićima tamo, ne znam ja šta, ja sam profesionalac. Godine idu, pazite, ja ću za koji mjesec postaću djeda. Tako je, čestitke. Hvala. Ali vidite, znači morate razmišljati unaprijed, od čega ću ja živjeti danas sutra? Ako niste sami sebi, to je realnost, plaćivali staž, a mogli ste, mislim, možete, prijavite se ili ako nemate status umjetnika, pa vam država to plaća, ali opet nemate, morate sami zaraditi. E sad, kad dođete u tu situaciju gdje nema sad posla, e sad, prijatelju moj, mislim, žao mi je, ali pa razmišljajte. Pa ono je bilo malo, to je bilo i smiješno i da kažem, nije tragikomično. Ajde, šta će raditi, to će kupat krompir ili će, ne znam ja. Čujte, jel danas nije ništa sramota raditi? Prostite, zašto ne? Pa šta? No, vi ste našli svakako način kako doprijeti do svoje publike i publika vas može vidjeti, možemo slobodno reći, na Fejsu gdje redovno muzicirate, a mi idemo naravno na ono najbitnije, slijedi nam pjesma. Hvala vam lijepa što ste bili moj današnji gost. Hvala. Hvala vama što ste zvali. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja dnevnog divana. Dakle, nazovite, ostala su tri CD-a, broj telefona će vam se pojaviti na ekranu. A za kraj, kao što sam najavila, ostaje nam pjesma Dike i uživajte u dobroj glazbi. Hvala vam lijepa na pažnji. Ostanite u Splavu Vinkovačku. Žive uvijek u meni.